O ovoj temi razgovaramo i u nastavku emisije BHT1 Uživo. Naša gošća je Lidija Bradara, predsjednica Federacije Bosne i Hercegovine. Gospođo Bradara, dobar dan, dobrodošli u emisiju BHT1 Uživo. Dobar dan i pozdrav vama i svim vašim gledateljima. Juče ste zvanično preuzeli poziciju predsjednice Federacije Bosne i Hercegovine. Prvi put je žena na ovoj poziciji. Vaši utisci i očekivanja? Pa ovo je ispravka, jesam jučer preuzela dužnost. Ovo je druga predsjednica u povijesti federacije. Gospođa Krišto je bila to prije mene od 2003. do 2007. godine. A dojmovi su vam ovako radno. Prvi dan, danas drugi dan u uredu, ima puno nekih obveza koje morate završiti formalno pravnih i evo tako još uvijek se pripremamo, stvaramo timove i evo pokušavamo koncipirati buduće djelovanje. Prvi korak je bio sastanak sa Nerminom Nikšićem, kandidatom za premijera Federacije Bosne i Hercegovine. Jeste li govorili možda o imenima ministara u Federaciji BiH na sastanku? Pa jučer je bio moj prvi radni dan i onda sam prije toga imala jedan kratki također, osim onog zvaničnog sastanka kojeg smo organizirali sa bivšim predsjednikom i potpredsjednicima Federacije, isto tako jedan kratki sastanak sa svojim kolegama potpredsjednicima i onda smo naravno krenuli dalje svi sa svojim poslovima i održani sastanak, evo jedan kratki sastanak sa gospodinom Nikšićem, kandidatom za predsjednika vlade federacije koji nije trajao dugo, ali evo dogovorili smo neku dinamiku nekih razgovora, dogovora i svega onog što sad predstoji oko imenovanja vlade federacije zašto imamo rok narednih 30 dana. O imenima nismo razgovarali, čak ni o resorima, budući da je gospodin Nikšić jedan od potpisnika sporazuma, u svakom slučaju treba uključiti i drugog potpisnika sporazuma, to je predsjednik Čović, tako da u svakom slučaju i ovih dana će se desiti taj sastanak i tek onda idemo sa nekim koracima, hodogramom aktivnosti kako bi ovu priču pokušali dovesti do kraja. Možete li nam reći koliko bi pozicija trebalo pripasti HDZ u Bosni i Hercegovini kada su u pitanju ministarstva? Ono što je meni poznato, mislim da je to 5+1. Vjerujete li da će se ispoštovati rok od 30 dana kada je u pitanju formiranje federalne vlade? Evo, čuli smo ranije dana da je gospodin Dragan Čović izuzetno optimističan da bi taj rok mogao biti i ranije. Ono što ću ja u svakom slučaju nastojati da ono što je rok postavljen pred predsjednika, to jest predsjednicu federacije, to je 30 dana da imenuje vladu i predloži to parlamentu federacije. Evo, jasno je da gospodin Lendo neće dati potpis za imenovanje Nikšića na premijersku poziciju. Prema Ustavu federacije potrebna su sva tri potpisa. Šta očekujete da će se dešavati u narednom periodu? Pa ovih dana stalno slušam da gospodin Lendo neće dati potpis, iako ja nisam imala priliku to vidjeti. Ja sam evo bila svjedokom da gospodin Lendo nije htio se dogovoriti oko toga tko je predsjednik, tko je predsjednik federacije i evo to sam vidjela. Ali budući da nismo još nije vidio niti sastav nove vlade federacije, niti je imao priliku, ja bih pustila da gospodin Lendo to sam za sebe kaže. U svakom slučaju iskoristila sve demokratske kapacitete koji su mi na raspolaganju kako bi evo poduprla argumentima taj svoj prijedlog, novi prijedlog vlade federacije. Ali evo, šta očekujete vi? Kako će se riješiti ova situacija? Pa u svakom slučaju u svim demokratskim zemljama na svijetu kada imate izbore, kada se oni završe, bez obzira imali vi mogućnost izvanrednih izbora ili ne, uvijek postoji politički dogovor koji negdje traje kraće, negdje dulje. Ono što smo mi imali problem da nije političkog dogovora nije bilo nikako. U ovom trenutku, kao što je netko i u prethodnim prilozima govorio, mi imamo već na nekoliko primjera dokazanu parlamentarnu većinu. Ja u svakom slučaju mislim da je i to jedan snažan argument da treba dopustiti i prohodnost i vlade, a prije svega i svih zakonskih rješenja koja ta vlada bude predlagala u oba doma parlamenta federacija. Ta parlamentarna većina je značajna i u zastupničkom domu i u domu naroda parlamenta federacija. Ali evo, tri su scenarija moguća, ili da sjednete da se dogovorite, ili da odreaguje visoki predstavnik u Bosni i Hercegovini Kristijan Šmit, ili da se promijeni Ustav Federacije Bosni i Hercegovine. Po vama, koja je najizglednija opcija od ove tri koje sam navela?
Ja sam uvijek pristalica dogovora, razgovora, konsenzusa, kompromisa i iznošenja argumenata. I ja ću u svakom slučaju iscrpiti prvo tu prvu mogućnost da se pokušamo dogovoriti, a onda ćemo vidjeti što dalje slijedi. Koliko je realna ta opcija da sjednete i da se dogovorite? Evo, ja želim biti optimista, da mislim da se možemo argumentima dogovoriti. U slučaju da se ne dogovorimo, onda ćemo vidjeti što će se napraviti. Međutim, izmjene Ustava još jedne u ovakvim okolnostima mislim da u svakom slučaju ne bi bila. Da li biste vi uopšte podržali izmjene Ustava ukoliko do toga dođe? Mi se zalažemo za cjelovite izmjene Ustava, ali u ovom trenutku, kako svaki put kad smo nešto rješavali parcijalno, to nije bilo dobro. Iz SDA su rekli da bi oni pristali na promjenu Ustava Federacije Bosne i Hercegovine. Šta mislite o tome? Nisam vidjela njihov prijedlog pa ga ne mogu komentirati. Postoji li mogućnost da pristanete da Stranka demokratske akcije uđe u vlast? Pustite da prvo završimo ovaj proces pa ćemo onda vidjeti gdje ćemo se naći. Znamo da je vlada federacije u tehničkom mandatu koji je neograničen. Koliko je važno da što prije dobijemo vladu federacije da bismo nastavili u stvari tamo gdje smo stali? Pa u svakom slučaju ova vlada federacije je ostala 8 godina. Mislim da im je ovih dana nekih 8 godina. U svakom slučaju to je i tehnički mandat i čak i u prirodnom ciklusu je pomalo neprirodno da 8 godina ne mijenjate ništa u jednom procesu i mislim da bi bilo jako važno da u ovom stanju u kojem se nalazi Bosna i Hercegovina, posebno Federacija Bosne i Hercegovine, da se što prije imenuje nova vlada federacije. Kao što znate, mi imamo kandidatski status kojeg smo dobili, imamo obveze koje su preuzete iz tog kandidatskog statusa i jako je važno da u svakom slučaju se okrenemo životnim pitanjima, da vlada federacije ono što je recimo radila u nekom periodu 2015. do 2019. godine, da se to nastavi, da u stvari implementiramo jednu vrstu programa, agende koji bi se ticao i socioekonomskih reformi i svega onog što su naše obveze na evropskom putu, jer bojim se da će Bosna i Hercegovina sve više stagnirati ako toga ne bude. Koja je vaša ocjena rada vlade federacije u prethodnom mandatu? Ono što da li mislite da je moglo bolje? U prvom mandatu, ja uvijek mislim da može bolje, onaj mandat 2015. i 2019. je bio vrijeme reformske agende, kako smo je mi zvali, i to je jedan bio izuzetan mandat. Ovaj mandat, teško ga je ocjenjivati, treba biti realan, uvijek može bolje, ali je bio opterećen s puno toga, između ostalog i tim tehničkim mandatom, nedostatkom dogovora, a ono što je još i pandemijom koja je vladala cijelim svijetom, pa tako i Bosnom i Hercegovinom. Mislim da se tu teško tko mogao snaći, ali evo tu su se pokazale i te slabosti vlade federacije. Gospodin Lendo je nedavno izjavio, dogovorili smo se da se nismo dogovorili. Nekako svi mediji su prenijeli tu njegovu izjavu. Šta mislite, kako će teći saradnja u nekom narednom periodu sa gospodinom Lendom, ali i sa gospodinom Stojanovićem? Pa meni je žao zbog te izjave, jer ja sam sve učinila tih dana, tih 10 dana, iako nismo imali rok. On čak nije ni propisan Ustavom na način kad bi to trebalo biti, iako je bilo tumačenje da je to trebalo biti odmah. I meni je žao što ja nisam uspjela uvjeriti kolegu Lendu da imamo uvjete da donesemo odluku i da je trebamo donijeti odluku, da u tom trenutku trebamo donijeti odluku i da smo trebali poslati poruku javnosti da se možemo dogovoriti. Jer imali smo i neka ustavna ograničenja i već poprilično jasno tko treba biti predsjednik federacije, budući da je predsjednik vlade federacije iz reda bošnjačkog naroda, predsjednik federacije treba biti ili iz reda hrvatskog ili srpskog naroda. Međutim, evo, kolega Lendo to nije htio. Ja se nadam da ćemo mi kad na toj nekoj ljudskoj razini imati dobru komunikaciju i relativno dobru suradnju koliko je ona moguća, ali u svakom slučaju mislim da ćemo trebati surađivati i nastojati se dogovoriti. Ako se vi na startu ne želite dogovoriti, onda to već stvara niz drugih problema i stvara nepovjerenje koje nam zaista u ovom trenutku nije potrebno. Gospodin Stojanović je nedavno gostovao u emisiji BHT1 uživo i on je tada rekao da je pokušao gospodinu Lendi da objasni šta u stvari on svojim postupcima blokira. I rekao je da on tvrdi da gospodinu Lendi to nije jasno. Šta vi mislite, da li je gospodinu Lendi bilo jasno šta u stvari blokira?
Meni je teško, ja razumijem da je kolega Stojanović to na takav način doživio, međutim, ja sam sigurna, ja ponekad pomislim da kolega Lendo nije onaj shvatio, bar u ovom prvom postupku nije razumio. Evo, nama još nisu uručili one certifikate koje je on čekao, ali evo, na neki način mislim da će vremenom to sve, da će i kolega Lendo se uključiti u ovaj cijeli proces, svjestan ustavnih obveza, nadležnosti i onog što Ustav kaže u položaju i ulozi predsjednika i potpredsjednika federacije. Nametnute izmjene izbornog zakona su i dovele do određenih blokada. Šta mislite kako će funkcionisati kada dođe do usvajanja zakona, ako smo već na početku, to jest na prvom testu, pali prilikom imenovanja rukovodstva Federacije Bosne i Hercegovine? Pa mislim da mi nismo pali. Ono što je meni važno u ovom cijelom procesu, mi smo imali implementaciju amandmana na Ustav i izmjena izbornog zakona uz još procedure koje su, evo koliko ja sudjelujem u političkom životu, po prvi put primijenjene u nekim postupcima. Tako da mislim da smo se mi dobro snašli. Mislim da ni u jednom trenutku nismo prekršili Ustav, jesmo imali krug više nepotreban i jesmo izgubili nekih 10-15 dana, također mislim bez potrebe, da smo mi taj sastanak mogli održati 16. navečer kad su nas oba doma parlamenta federacije potvrdila, izabrala i mi smo samo trebali sjesti i reći da li se možemo ili ne možemo dogovoriti. Onda je sljedeći tjedan trebala biti sjednica zastupničkog doma, a mi smo to naravno zbog kolege Lende morali čekati nekih 10, 12, 15 dana. Kakva su vaša očekivanja od budućeg premijera Federacije Bosne i Hercegovine? Pa ja očekujem da će nova vlada Federacije zajedno sa novim predsjednikom vlade Federacije nastojati i napraviti program koji će implementirati sve iz načela i smjernica, da će provoditi socioekonomske reforme, da ćemo ovu priču s političke vratiti na životnu priču. Ja isto tako mislim da uloga predsjednika Federacije treba biti životna, više životna uloga, a ne samo politička, protokolarna ili već kako se ona zove, da uz tu neku koordinaciju predsjednika Federacije kao, evo, kako to piše u Ustavu, šefa izvršne vlasti, on to u principu na neki način i jeste i nije, da mi možemo implementirati sve ono što su nam ciljevi, a to je bolji život svih stanovnika Federacije Bosne i Hercegovine, živjeli oni, ma gdje oni živjeli, jer postoje pitanja koja nisu politička, koja se moraju rješavati, mi moramo popraviti položaj kako mladi, djece, obitelji s djecom do naših umirovljenika. Evo, diplomirani ste ekonomista, dešavanja u svijetu itekako ostavljaju traga i u Bosni i Hercegovini, konkretno mislim na rat u Ukrajini. Kada će se vlast početi baviti stvarnim problemima građana Bosne i Hercegovine? Pa upravo ja očekujem da će se to dogoditi što prije. Ne postoje druga pitanja koja bi trebala biti važnija od pitanja koja, i to pogotovo što su to pitanja koja se tiču vlade Federacije i više županijskih razina. Razina Bosne i Hercegovine ima pitanja koja se tiču globalne politike, koja imaju svoje nadležnosti. Međutim, ono što je nadležnost Federacije je upravo to ili rješava ta pitanja sama kao Federacija Bosne i Hercegovine po svojim nadležnostima ili ih rješava zajednički sa kantonima, županijama. I onda u tom procesu zaista postoji puno pitanja koja su u nadležnosti Federacije i koja mogu olakšati ove posljedice koje su se nama dogodile zbog rata u Ukrajini. Prije svega tu mislim na kontrolu cijena, na zaštitu domaće proizvodnje na način kako to rade suvremene zemlje oko nas i stabilne ekonomije. S tim što ovo sve što se događa na svjetskom tržištu i sve ove posljedice, one u Bosni i Hercegovini, kako smo mi malo zatvoreno tržište, bojim se da je kod nas bilo puno više špekulacija, puno više onog što nismo uspjeli zaštititi i što se na kraju odrazilo na krajnjeg potrošača, što nije dobro. A evo, je li krajnje vrijeme da vlada uvede neke ekonomske mjere koje će zaista u krajnjem slučaju pomoći građanima Bosne i Hercegovine? Apsolutno, to je vrijeme bilo još prije godinu dana. Gospođo Bradara, što mislite, koliko će se vlast na državnom nivou i ove trzavice koje su u posljednje vrijeme dešavati, koliko će one utjecati na ovaj federalni nivo?
Mislim da je i ranije bilo tih trzavica na svim razinama i u svakom slučaju mislim da kako nisu pitanja ista, da treba nastojati da se to ne prelijeva s jedne razine na drugu, jer na razini Bosne i Hercegovine imate jedan okvir nadležnosti i ima svoje posljedice. Međutim, kada prenesete trzavice na federaciju, onda su te posljedice daleko veće, jer su daleko veće nadležnosti, daleko više stanovnika federacije i građana federacije obuhvaćeno tim problemima i onda su te posljedice itekako multipliciraju. Evo, vidjeli smo raspad osmorke na državnom nivou. Mislite li da će se to desiti i na federalnom nivou? Kako će tu funkcionisati? Ono što sam ja zadnje vidjela, a to je bilo izglasavanje predsjednice, to jest predsjednice i podpredsjednika federacije, da je to još uvijek stabilna većina. Nadam šta vi mislite, koliko smo se uopšte oslonili na međunarodnu zajednicu? Da li uvijek očekujemo da odreaguje visoki predstavnik u Bosni i Hercegovini i da li će odreagovati u nekom narednom periodu? Ja sam uvijek bila zagovornik da ne prizivamo strane institucije. Ja mislim da Bosna i Hercegovina mora postati društvo koje je spremno donositi samo svoje odluke, rješavati svoje probleme samo, a ne čekati da netko s čarobnim štapićem ili bilo iz koje instance sa strane rješava naše probleme. Mislim da se nikada ne smijemo umoriti od dogovora i razgovora i da u svakom slučaju svako naše domaće rješenje koje mi sami usuglasimo i napravimo konsenzusom je bolje od bilo koje je nametnuto. Zanima me i vaš komentar na odluku o imovini Republike Srpske i odluku Ustavnog suda u ovom proteklom periodu. Pa odluke Ustavnog suda naravno ne komentirate, one se sprovode, bar je to moj stav kao legaliste, ali u svakom slučaju mislim da je pitanje državne imovine na način kako mi bez javne rasprave, na način kako mi to prezentiramo, na način kako se o državnoj imovini prije svega raspravljamo bez snage argumenata i onda sami sebe uvjerimo da je nešto pogrešno, a onda s druge strane imate da o toj državnoj imovini nitko ne skrbi. Ja često postavim pitanje da li je neka općina država, da li je jedinica lokalne samouprave mjesto gdje ta imovina se prije svega nalazi i da li je to država ili je samo država nešto što imate, evo da mi smatramo da je Sarajevo glavni grad Bosne i Hercegovine, da je država u Sarajevu i da su institucije države u Sarajevu. Sad zamislite neku državnu imovinu manje perspektivnu ili neperspektivnu koja je već uknjižena na državu. I onda možete samo zamisliti koliko netko iz Sarajeva može, pod navodnicima Sarajeva, može znati koji su problemi s tom državnom imovinom, da li ona ugrožava sigurnost stanovnika, evo recimo u Bihaću, Kladuši ili u bilo kojem dijelu Bosne i Hercegovine. Ja mislim da tom treba pristupiti na određeni način. To se nekad zvala društvena svojina ili već kako se zvalo. Ja u svakom slučaju mislim da se ona ne treba zloupotrebljavati, a da o njoj trebamo skrbiti i da ona ne smije biti opasnost za okoliš, da ona ne smije biti predmet manipulacije. I mislim da smo došli u ove probleme i kad pričamo o državnoj imovini, zato što nemamo strpljenja provesti javne rasprave, napraviti dogovor koji bi bio zadovoljavajući. Evo, kada ćemo imati strpljenje da sve to... Ja uvijek imam strpljenje za razgovor. I mislim, šta je za ostalima? Pa nadam se da će i oni imati. Evo, odnosi SNSD-a i HDZ-a na državnom nivou, da li su ovo, možemo reći, jedan od najjačih koalicionih partnera u nekom proteklom periodu? Pa nisam ja baš sigurna. U prošlom mandatu sam bila u Domu naroda parlamenta Bosne i Hercegovine i nisu vam ti odnosi tako idilični kako ih javnost predstavlja. Postoje različiti stavovi, različita mišljenja, bila su različita glasovanja, ali evo, postoji ta upravo želja da se dogovara, razgovara o svim problemima i mislim da i oni problemi koji se ne vide u konačnici evo završe nekim razgovorom i nekim rezultatom, jer ja mislim da je jako važno da pitanje koje nam je danas sporno, koje će nam biti sporno još 10 dana, ne stavljamo sutra na dnevni red, nego da ostavimo rok od tih 10 dana da se dogovorimo. Ja sam sigurna da se možemo dogovoriti. Kako biste ocijenili odnos Bosne i Hercegovine sa drugim zemljama u regiji? Koliko retorika iz tih zemalja utiče zapravo na Bosnu i Hercegovinu?
Sad zavisi kako to prezentiramo javnosti, koje dijelove toga. Ja mislim da su naše zemlje u okruženju, bez obzira na našu bolnu prošlost, kako god mi to smatralo, trebaju biti naše prijateljske zemlje u okruženju. Jer vi kad pogledate vanjsko-trgovinsku razmjenu, onda shvatite da naša vanjsko-trgovinska razmjena iz Bosne i Hercegovine, pogotovo ona izvozna, je veća prema i Republici Hrvatskoj i Srbiji i svim našim zemljama u okruženju, nego što je to ona prema nekim dalekim zemljama u koje mi smatramo da su nam prijateljske. Ja mislim da svi oni koji čine dobro za Bosnu i Hercegovinu na njenom putu ka Europskoj uniji su naši prijatelji. Trgovska gora, svakako neizbježna tema. Mogu li se dogovoriti dvije zemlje kada je ova tematika u pitanju? Pa ja se nadam da će se ti, mislim, to već dugo je otvoreno pitanje i da treba sva pitanja rješavati, ali ih treba otvoriti, treba ih rješavati na pravi način u institucijama, a mislim da smo mi tu šansu propuštali. U svakom slučaju, svako rješenje koje se dvije zemlje dogovore, onda je pravo rješenje. Evo, i vaše prognoze, koliko ste optimistični kada je u pitanju formiranje vlasti, kada bismo mogli očekivati formiranje? A što se mene tiče, ja mislim da ću ja svoj posao završiti prije roka, a sada kada će dvojica kolega to potpisati, kada će to krenuti ka parlamentu, ne mogu u ovom trenutku predvidjeti. Nadamo se da će to biti što prije. Hvala vam puno na izdvojenom vremenu. Hvala vam. Naša gošća bila je Lidija Bradara, predsjednica Federacije Bosne i Hercegovine.